Istrajni smo prikazati i pokazati realnu sliku Bosne i Hercegovine. U Dnevniku smo se tako već bavili usporedbom plaća u Federaciji i Republici Srpskoj. Tema naše današnje analize je broj nezaposlenih u Bosni i Hercegovini. Podaci više nego zabrinjavaju. Radnika koji ostaju bez posla sve je više i više. Zaključno sa zadnjim danom 2012. nezaposlenih u Bosni i Hercegovini bilo je 546 tisuća. U istom razdoblju čak oko 90 tisuća osoba ostalo je bez posla. Analizu donosi Ana Buntić. U nastavku ćete vidjeti kako broj osoba koje su izgubile posao u protekloj godini izgleda grafički prikazano. Dakle, za prvih 11 mjeseci 2012. godine u Federaciji je bez posla ostalo oko 52 tisuće osoba, a u Republici Srpskoj njih oko 34 tisuće. Gotovo 90 tisuća osoba izgubilo je radno mjesto. Najčešće zbog zatvaranja poduzeća, otpuštanja te zbog raskida ugovora. Najugroženiji su radnici građevinske, tekstilne i metalne industrije, ali i ugostiteljstva. Jedan od problema predstavlja i Zakon o posredovanju u zapošljavanju Federacije BiH, koji ne obvezuje poslodavca da prilikom raspisivanja natječaja za posao, informaciju o tome prosljedi službama za zapošljavanje. U Republici Srpskoj je situacija drugačija. Poslodavac je dužan radnu snagu tražiti preko biroa i tako pružati priliku za zapošljavanje. A u nastavku ćemo vidjeti koliko je osoba u svakom kantonu ostalo bez posla u prvih 11 mjeseci 2012. godine. Najviše njih, preko 14 tisuća, posao je izgubilo u kantonu Sarajevo. Vlasti u ovom kantonu malo su vodile računa o ekonomiji, a više o foteljama. Čak je dva puta promijenjena vlada kantona. Drugi po broju osoba koji su ostali bez posla je Tuzlanski kanton sa 11,5 tisuća njih. U Tuzlanskom kantonu je također bilo političkih previranja, pa je došlo i do jedne rekonstrukcije vlade. Nešto manje njih, 9,5 tisuća, bez posla je ostalo u Zeničko-Dobojskom kantonu. Pogađate, i u Zenici je već jednom izvršena rekonstrukcija vlade. Smjene u vladi nisu zaobišle ni Unsko-sanski kanton, a u ovom kantonu usred političke nestabilnosti oko 5000 osoba ostalo je bez posla. U Hercegovačko-neretvanjskom i Srednjobosanskom kantonu nije bilo rekonstrukcija, ali su ova dva kantona najduže čekala na formiranje vlasti. Usred toga i posljedica političkih trakavica u oba ova kantona bez posla je ostalo oko 4500 osoba. Malo više od 1000 posao je izgubilo u Zapadno-Hercegovačkom kantonu. 915 u Livenjskom, u Posavskom 588, te 500 njih iz Bosansko-Podrinjskog kantona, koji je najmanji, ali i politički najnestabilniji. Već u dvije godine promijenio je tri vlade.